Proslava Svetog Duje već je tradicionalno obilježena je procesijom i misom koju je ove godine kao splitsko-makarski nadbiskup po prvi put predvodio monsinjor Zdenko Križić. U procesi su među ostalima sudjelovali ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek, američka veleposlanica Natalie Reyes, saborski zastupnik u proteklom sazivu Stjepo Bartulica iz Domovinskog pokreta, kao i župan Blaženko Boban, gradonačelnik Ivica Puljak, ali i gradski vijećnici i pročelnici. Drage sugrađanke i sugrađani, dragi gosti grada Splita, na dobro vam došlo Sudamlja. Danas je veliki dan za sve nas, dođite u grad i guštajte, imamo program za vas do kasnih noćnih sati. Pa danas su svi dobrodošli u Split i svi se zajedno veselimo i radujemo i ja i dalje pozivam sve dakle da dođu u grad. Što za vas znači ovaj dan kao Splićanina? Pa danas je najveći blagdan grada Splita, mi smo zaista sretni, svi sretni i ponosni, to je veliki dan za sve nas. Župan Blaženko Boban ovom prilikom je citirao splitski statut. Kako i kaže, otvorimo sva vrata grada, pustimo bodule i vlaje, turiste, sve hodočasnike, sve ljude dobre volje, živimo u miru, ljubavi za Svetog Dujma, jer to uistinu, zato je on i prolio krv u Saloni, evo, 304. godine. Mene posebno veseli što je Sveti Dujan zaista okuplja oko sebe sve s područja Splitsko-dalmatinske županije, jer treba naglasiti da je on i zaštitnik Splitsko-makarske nadbiskupije uz grad Split i logično je da vjernici sa cijelog područja Splitsko-dalmatinske, odnosno Splitsko-makarske nadbiskupije dođu na današnji dan ovdje, na peristil, sudjeluju u procesi i konačnici na svetoj misi na rivi. Ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek je čestitala Splićanima blagdan Svetog Dujma i Dana grada. Jako mi je drago da sam opet tu, da mogu hodajući kroz grad Split zajedno sa svim hodočasnicima zapravo pokloniti se Svetom Duji, ali i toj vrijednoj tradiciji koju čuvamo i njegujemo. Upitana hoće li sljedeće godine doći kao ministrica kulture i medija, odgovara. Ako budem mogla doći na Sudamju, doću svakako, a u kojoj funkciji to ćemo vidjeti. A Stjepo Bartulica iz Domovinskog pokreta otkrio je da je prvi put na procesiji, a komu je, kaže, otac rođen u Splitu. Još je živ u Americi, ponosan sam, što mi korijeni su iz ovog grada, žena mi je iz Splita, tako da veselim se svake prilike da posjetim ovaj prekrasan grad i samo bih htio poručiti da se trebamo sjetiti svojih korijena. Nije slučajno da Sveti Duje je zaštitnik ovog grada. I veselimo se. O pregovorima HDZ-a i Domovinskog pokreta kaže. Ne bi o tome sad govorio, pomak je učinjen u odnosu na prošli tjedan i mislim da smo bliži većini, a prepustit ću pregovaračkom timu danas da dalje pregovaraju. U svojoj propovjedi monsinjor Zdenko Križić istaknuo je da se o Svetom Dujmu zna malo, ali i puno. Malo s obzirom na njegovu biografiju, ali puno s obzirom na baštinu koju nam je ostavio. Sveti Dujam, nakon što je mučenički završio svoj život, pokopan je na manastirinama, da bi nakon propasti Salone njegovo tijelo preneseno baš u Dioklecijanov mauzolej, koji je potom postao katedralom. Ovdje se očituje određena ironija povijesti. Mučenik završava na mjestu gdje je bio grob njegova mučitelja. Mučitelj je potisnut, morao je napustiti impozantno zdanje svoga počivališta i ustupiti mjesto svojoj žrtvi. Tako to redovito biva. Žrtve pobjeđuju svoje ubojice, žrtve se slave, a ne ubojice. Dodao je da je Sveti Dujam postao poznatiji nakon svoje mučeničke smrti, te naglasio da riječ mučenik dolazi od grčke riječi za svjedoka, a upravo je to Isus tražio od svojih učenika, da mu budu svjedoci. A mi smo pozvani da to budemo u ovom vremenu. Zahvaljujemo Bogu što danas gdje živimo nismo pozvani biti svjedoci krvlju, ali jesmo biti svjedoci autentičnim kršćanskim životom, ljubavlju i služenjem.
Danas je baš tu glavni problem na koji crkva stalno ukazuje. Da ne budemo kršćani samo imenom, nego životom. Ako kršćanin nije životom prepoznatljiv kao kršćanin, on onda ne samo da nije svjedok, nego je i sablazan i kamen spoticaja mnogima. Jer takvi, nažalost, žive vjeru u kojoj se ne vidi Boga. Oni vjerojatno nisu protiv Boga, ali je njihov odnos s Bogom takav da nema nikakvog utjecaja na njihov život. Oni su, rekli bismo, vjernici za svaki slučaj. Istaknuo je da ne smijemo biti kršćani samo imenom, već i životom, te dodao da su danas neki vjernici za svaki slučaj. Zato ne možemo govoriti danas o tradicionalnom kršćanstvu. Takvo kršćanstva je sve manje ili ga gotovo nema. U prvim kršćanskim vremenima se govorilo kršćanin se ne rađa, kršćaninom se postaje. Mnogi su postajali kršćanima, a dolazili su iz poganstva. Pa i Sveti Duje je postao kršćanin po svom osobnom izboru, svom osobnom otkriću Boga. Bez tog osobnog susreta s Bogom nema prave vjere, nema autentičnog kršćanstva. Smatra i kako današnja djeca u svojim obiteljima nemaju svjedoke vjere. Mnogi kršćanski roditelji se pobrinu tek da im djeca prime sakramente inicijacije, pa i to, ako ikako moguće, nekim prečacem za obilaženjem određenih obaveza. Djeca takvih roditelja teško mogu vidjeti u svojim roditeljima da im je Bog važan u životu, da drže do Božjih zapovijedi. Odnos s Bogom je krajnje oskudan, a ako ga ima, on se puno više sastoji u prigovaranju Bogu negoli u štovanju Boga. Nažalost, u služenju Božjim imenom češće čuju u psovkama negoli u molitvi. Tako djeca rastu bez da pred očima imaju autentične uzore vjere. Zato se danas za mnogu djecu koja se rode i krste ne vidi nikako jamstvo da će i postati kršćani. Baš zato što se u životu njihovih roditelja ne vidi da im vjera visoko kotira na ljestvici vrijednosti. Zato se kaže ne treba obeshrabiti što je vjernika sve manje. Ne trebamo se niti čuditi što župa može brojiti 3000 krštenika, a na nedjeljnoj misiji ih nema ni 10%. Čak je, rekao bih, i normalno da kršćanska zajednica bude mala, jer Isus je govorio o malom stadu. Ali je važno da taj mali broj bude autentičan. Stoga se danas ne treba žalostiti što su prošla vremena kršćanskih masa, nego se radovati malom broju vjernika koji znaju kome su povjerovali i trude se biti dosljedni. Zahvalni smo Bogu što u našem narodu danas ima podosta takvih, zaključio je nadbiskup.